Anoj maloj jekteni, koju gotovo svakodnevno izgovaramo, na koju smo se ogloše navikli i koja nam, nažalost, uslijed te loše navike sve manju utjehu pruža, zašto smo svakako sami krivi, jer nju su postavili i kroz nju veliku utjehu nalazili oni koji su bili gladni i žedni velike utjehe i velike milosti, i onda dobivši je formirali su duhom utjehe, duhom svetim, te zgusnute molitvene forme, kraće i duže, male i velike, mirne, sugube jektenije. I ovoj maloj jekteniji, kad joj priđemo na pravi način, zaista otkriva se velika duhovna mudrost naše svete crkve, koja nas uči kako i za šta da se molim. Pa se kaže, opet i opet u miru Gospodu se pomolim. I mi tako brzo proklizamo preko te forme, ne ukusivši onu dubinu koju te riječi otkrivaju i nude. Opet i opet vratimo se sa stramputica. Opet i opet bježmo u naručje onoga koji nas očekuje. Opet i opet bježmo od ljudi koji ne mogu da nam pomognu, ne mogu da nas utješe. Opet i opet bježmo od demona koji nas vrijebaju i love mamcima lažnih nada, lažne pomoći, lažne utjehe. Opet i opet u miru Gospodu se pomolim. A onda kaže, zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom, Tvojim vječnim energijama, Tvojom vječnom svjetlošću, vječnom milošću, vječnom svetošću, Tvojim vječnim životom, Tvojom vječnom istinom, vječnom pravdom, vječnim besmrtnim čovjekoljubljem. Jer kad kažemo blagodaću Tvojom, mi u toj zgusnutoj formulaciji sve ovo ištemo, sve vječno, sve besmrtno, sve sveto, sve svjetlo, sve istinito. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Pritom, crkva, braćo i sestre, i Duh Sveti, on nas podsjeća da smo mi u opasnosti, da je potjera krenula za nama, da nas goni grijeh i da uopšte nije daleko, za petama je, u nama je, u prirodi našoj, gdje god ti, tu i on za tobom, nosiš ga u sebi, gdje god ti, tu i tvoje strasti sa tobom, u tebi i protiv tebe, na tebe, jurišaju. Ne da ti nanesu neku malu povredu, da ti oduzmu nešto od života, nego da ti oduzmu sve, da ti uzmu život i da ti predaju onaj mučni, teški život. Potjera strasti, gonjenje grijeha, gonjenje od strane nečistih duhova i smrt koja nam je zapeta. Pogledajte, kad čovjek progleda kako mu ne treba mnogo
priječi da se pomoli kvalitet. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože. A čime? Jer potjera je ozbiljna. Neprijatelj strašan, braći i sese. A gdje ćeš protiv jednoga đavola? Sa kojim oružjem? Evo, u ovoj eri, znate, visoke tehnologije, pazite, strašno moćnog naoružanja, niko da spomene ni jednog jedinog đavolčića, zamislite. Niko da spomene one najniže činove protivničkih sila. A imamo naoružanje kako do sad nismo gledali. Evo ga isprobavamo i stvarno funkcioniše. Ode nekoliko stotina hiljada ljudi. U ovim sljedećim vojnim vježbama vjerovatno će biti mnogo, mnogo veće cifre. Da možemo iz jednog udarca nekoliko miliona da pogodimo. Vrlo brzo i vrlo efikasno. Međutim, i pored svega toga mi ne spominjemo naše glavne neprijatelje. Ni one najniže repate, znate, grdne đavolčiće, ni one knezove iz podnebesja, knezove tame. Uopšte ih ne spominjemo, kao da ne postoji. Pazite kakva obmana, pazite kakvo poigravanje od strane neprijatelja. Dobro nas je naoružao, svemu naučio, ali nam sebe nije otkrio. Pazite kakva strategija. Pazite kakva lukavština. I onda nas naoruža, zavadi, pa vlada. I evo sad ljudi ustaju jedni na druge, na svoju propast, a na radost jedinog našeg neprijatelja. A crkva, ona znajući protiv koga mi vojujemo, uči nas da se molitvom protiv njega borimo, da mu se molitvom odupiremo. Ali opet i opet, kome? Čovjeku, tim vojnim silama ili mudrosti čovječijoj ili bogatstvu ili znanju? Ne, jer ništa od toga ne može da se suprotstavi onim silama, onim neprijateljima koji vojuju protiv roda čovječije, protiv svakog čovjeka ponaosob i protiv roda čovječije uopšte.